Vlažić, inače sekretar Šahovskog kluba Mostar. Naime, ni najstariji stanovnici ovog grada Mostara ne pamte ovako baš nevrijeme. Mi možda smo malo nešto imali sreće pa nam nije urušen krov kao što je kod drugih. Međutim, štete svakako ima. Snijeg je nabacio u potkrovlje dosta snijega i tako da smo prinuđeni da taj snijeg uklonimo, inače ćemo poplivati. Avlija je puna snijega, faktički rad Šahovskog kluba Mostar je do daljnjeg obustavljen i očekivati narednih dana da će biti bolje, pa ćemo informaciju o našoj aktivnosti, javnosti i našim članovima i simpatizerima objaviti, naša dalja aktivnost koja slijedi. Dakle, a škola šaha koja je već bila najavljena za 4. februara, ona je do daljnjeg odgođena, a to je jasno ove prilike ili bolje rečne prilike to nam diktiraju. Također svaki mjesec mi imamo naš šahovski turnir, takozvani brzopodsni turnir, ovaj februarski također koji je trebao biti 5. februara. On se također odgađa, sve diktira tempo, vrijeme koje će nama diktirati kad ćemo to uraditi. Za sad, sigurno za 10 dana nećemo, a vidjet ćemo kako će ići vrijeme dalje.